zaproszenie Iwana Muzelicz, Diana Pintericz, Iwana Młodewicz. Tenisića metara, Mađa Senjevke, prva Lucija Begalov, 18.36.01, druga Tanja Samarzić, 18.48, i treća Svijena Kjeler, 19.41.60. Također volimo tri proplasirane za pronašenje. 5000 metara, Mađa Senjevke, prvi Dino Bošljan, 14.22.95, drugi Karlo Sušijović, 15.42.25, treći Tomislav Kukec, 15.44.86, četvrti Emanuel Evačić, 15.58.18, peti Petar. Tisuća metara, mlađi seniori, proglašenje. Treće mjesto u trci na 5000 metara osvojio je Tomislav Kukec, Dinamo Zrinjevac Zagreb, 15.44.86. Srebrna medalja. A pozdravimo pljeskom mlađi seniorsku prvakinju Hrvatske na 3000 metara zapreke. U svoj posljednji krug ulazi Ljubini Karakić. Thank you.
mjesto ulazi Ana Marija Pravdić, ostaje na trci s nebom medalju, drugo mjesto, će metara za zlatu. Treće mjesto predstavnik Zagreba. Još jedna predstavnica Agrava, Tena Volović ulazi u cilj.